Draga braćo i sestre, i poštovani prijatelji istine, vas sve sredačno pozdravljam na ovom YouTube kanalu kojega su sponzori Istraživači Biblije u Hrvatskoj. Ovom prilikom mi je na srcu da vam se obratim sa govorom koji nosi naslov Mač gospodinov. Ključni redak za ovu našu temu nalazi se u knjizi Sudija ili sudaca. Pa vas molim da me u vašoj Bibliji pratite, da otvorimo zajedno taj dio Bože riječi, znači suci. Sedmo poglavlje, 20 redak. Znači suci, sedam, 20, gdje čitamo. Tako tri čete zasviraše u rogove i razbiše vrčeve, lijevom rukom držahu luči a desnom rogove da trube i udariše vikati za Jahvu i Gideona. Mač je jedno od najstarijih oružja koje je koristilo čovječanstvo i nastavio je biti jedno od glavnih oruđa ratovanja sve do izuma Baruta. Njegovo mjesto u bitkama drevnih naroda bilo je toliko važno da je izraz mač postao sinonim za rat. U simbolici Svetog pisma, Biblije, ta je činjenica prepoznata i u mnogim je slučajevima korištena u proročanstvima o zlu koje će doći na narode kroz ratove koji će se protiv njih voditi tako se na primjer u izrazu mačem glađu i kugom to piše u Jeremiji 14:12 mač odnosi na zarobljavanje ili uništenje u ratu mač je oruđe uništenja a po analogiji u rukama vojske neke nacije simbolizira njihovu snagu smatalo se da je nacija sa velikom vojskom, koja je posjedovala mnogo mačeva, sposobna pokoriti svoje neprijatelje i tako zadržati svoju poziciju nadmoći. Ovo je općenito pozadina razmišljanja povezana sa biblijskom simboličkom upotrebom izraza mač. Izrazi u Svetom pismu, u Bibliji, mač gospodinov i mač duha ne odnose se na doslovno čelično oružje, već na Božju moć koju koristi da uništi one stvari koje nisu u skladu sa njegovom voljom neprijatelje pravednosti. Neprijatelje pravednosti. Prvi put kada se riječ mač pojavljuje u Bibliji, korištena je da simbolizira odredbu koju je donio gospodin Bog sve mogući, da spriječi palog čovjeka da se vrati natrag u Edenski vrt. Prema knjizi Postanka, treće poglavlje, 24. redak. To je bilo prije nego što je sam čovjek izumio mač. I mogli bismo se zapitati zašto je tako korišten kao simbol prije nego što mu je pridruženo njegovo kasnije uobičajeno značenje. U ovom slučaju predstavlja preventivnu mjeru, a ne uništavanje. Prevedena je s hebrejske riječi čereb koja se osim uobičajenog značenja instrumenta za rezanje može definirati, zamislite si, jako interesantno, i kao suša ili opustošenje. Iako je ova hebrejska riječ čereb korištena u starom zavjetu više od 400 puta, jedan od rijetkih primjera kada bi se mogla prevesti kao suša, a bez da se napravi nasilje u kontekstu, Nalazi se upravo u tom tekstu iz postanka 3.24, gdje je prvi put upotrebljena. Ja? I znači ovdje se o njemu govori kao o plamtećem maču, a koristi se za opisivanje Božije pripreme da spriječi čovjeka da se vrati u edenski vrt. Moglo bi se u ovom slučaju dati značenje suša. Možda je gospodin Bog svemogući spriječio palog čovjeka da primi blagodati vrta jednostavno tako što je uskratio vlagu tom dijelu zemlje pomoću plamtećeg mača, to jest suše koja je rezultirala opustošenjem. Tamo piše se taj mač okretao na sve strane, ja. To bi vidite moglo objasniti prividni nestanak rajskog vrta u tako kratkom vremenu ovo izvorno značenje riječi čereb također daje značaj slici opustošenja i razaranja koja se često prikazuje u svetom pismu kada se spominje učinak mača zemlja ili nacija koja trpi razaranja mača često se opisuje kao potpuno protračena. Tako su neprijatelji Boga i pravednosti predstavljeni pod poražavajuću snagu simboličnog mača duha koji je riječ Božja. Efežanima 6.17. Jedan od ranih primjera u Svetom pismu gdje je gospodin, bog sve mogući, povezan sa simboličnom upotrebom mača je izvještaj o Gideonu i njegovoj maloj četi od tri stotine ljudi koji su porazili golemu vojsku Midijanaca. I tu se spominje, to smo i čitali u uvodu u knjizi Sud, Sudaca, sedmo poglavlje, 18. i 20. redak, spominje se znači kao mač, jahvin, i Gideonov. Ovo je očito simbolična upotreba izraza. Zašto? Pa zato što ni Gideon ni bilo tko od te njegove male skupine ljudi nije nosio mačeve u svom napadu na Midijansko vojsku. U ovom izvanrednom izvještaju, draga braća i sestre, dat nam je uvid u neke od važnih načina na koje je Boži mač korišten u uništavanju njegovih neprijatelja i činjenicu da on omogućuje svom narodu da se pridruži u bici s njim. Ovu potonju misao sugerirao je apostol Pavao. Naime, on kaže u drugoj Timoteju 2, 3, 4 Timoteju da ustraje kao dobar vojnik. Isusa Krista. I u prvoj Timoteju 1.18 potiče ga da ratuje dobar rat. Pavao je znao, a svaki vjerni sljedbenik učitelja je to naučio, da je za biti dobar vojnik potrebno izdržati poteškoće i ne opterećivati se poslovima ovoga svijeta. Uzimajući u obzir Gideonova iskustva u vezi sa porazom Midijanaca, jedna od prvih lekcija, braćo i sestre, koju primjećujemo, jest da gospodin Bog sve mogući ne ovisi o moći brojeva kako bi ostvario svoje namjere. Kako bi impresionirao ovu poantu na Gideona, natjerao ga je da smanji svoju vojsku sa 32.000 na beznačajan broj od samo 300. Prema knjizi Sudaca, sedmo poglavlje, drugi do sedmi redak. Zamislite, sa 32.000 na samo 300. Gideon je osjetio da mu Bog time daje do znanja, što? Da će samo njegovom mudrošću i snagom biti moguće pobjediti moćnu midijansku vojsku. Nakon što je ta pobjeda dobivena, a Izrael oslobođen od tlačitelja, narod je želio da Gideon vlada nad njima. Kako je Gideon reagirao? Šta mislite? Ajde otvorimo knjigu Sudaca, opet osmo poglavlje, 23. redak. Da vidimo kako je Gideon odgovorio na to. Znači, Suci 8.23. Ali im Gideon odgovori, ne, neću ja vladati nad vama, ani moj sin. Jahve će biti vaš vladar. Gideon je shvatio, obraćo i sestre i prijatelji, da se želja naroda da ga ima za vladara, temelji na lažnoj pretpostavci da je pobjedio Midijance. Želio je da znaju da je pravi osvajač Jahve, pa im je zato rekao Jahve će vladati nad vama. Gideon je dobro naučio lekciju da samo božanskom snagom njegov narod može pobjediti gospodinove neprijatelje i svoje neprijatelje. Jesmo li mi naučili tu lekciju, braća i sestre? Neprijatelji duhovnog Izraela nisu ljudi, niti doslovne vojske opremljene oružjem za fizičko ratovanje, ali su ipak stvarni i zastrašujući prema Efežanima 6.12. Koliko je važno da, bez obzira koliko se snažno osjećali u borbi protiv tih neprijatelja novog stvorenja trebamo se obratiti nebeskom ocu za vodstvo u borbi i osloniti se na njegovu snažnu ruku podrške da nas čuva da ne padnemo jedan od naših glavnih neprijatelja je naše vlastito palo tijelo u savezu ili alijansi sa našim tijelom je svijet i knez ovog sadašnjeg zlog svijeta, đavo. Prema poslanici Rimljanima 7.18, Efežanima 2.2, Galačanima 1.4 i 1. Petrova 5.8. Bilo bi nemoguće da se čak i najjači kršćanin pobjednički bori protiv ovih nepravednih saveznika, bez mudrosti i snage koju daje gospodin Bog svemogući. Nije ni čudo, braćo i sestre, što drhtimo kada pomislimo na sebe. Međutim, kada odratimo pogled od sebe i usmjerimo ga na gospodina, kako kažete mu u Efežanima 60, mi smo onda jaki u gospodinu i u sili njegove moći, kako je inače Gideon mogao pobijediti midijance da mu Bog nije pomogao? I kako se možemo nadati da ćemo mi biti pobjednici osim božanskom moći i podrškom? Prije nego što je počela bitka protiv midijanaca, Jahve je naložio Gideonu da ode u njihov tabor i posluša njihov razgovor. Učinio je to. I što je čuo, znate li? Čuo je jednog od njih kako priča san drugome. Midijanci su taj san protumačili, tako da znači da će biti poraženi od Gideona. Rekli su: "Ovo nije ništa drugo osim mača Gideona sina Joaševa, čovjeka Izraelca. Jer u njegovu ruku Bog je pedao Midijana i sve vojske." to je, braćo i sestre, vjerujte, bilo dovoljno da umiri Gideona kada je to čuo. Vraćajući se u svoju malu satniju vojnika, rekao je, ustanite, jer gospodin nam je predao u ruku vojsku Midijanaca prema sucima sedmo poglavlje 9. do 15. redak. Braćo i sestre, koliko nam često u našim iskustvima kao novih stvorenja Božja providnost omogućuje da ustanemo s hrabrošću, da idemo naprijed u dobroj borbi vjere. To nije zato što odjednom otkrivamo vlastitu snagu. Umjesto toga, to je zbog činjenice da nam Gospodin daje iskustvo kojim se iznova podsjećamo da nam je njegova milost dovoljna da je njegova snaga savršena u našoj slabosti i da će umjesto nas pobijediti naše neprijatelje za nas, samo ako se mi budemo održali blizu njega slušajući njegove upute. Prema drugoj korinčanima 12. poglavlje 9. i 10. redak. Ponekad se gospodin Bog svemogući bori za svoj narod na njemu nepoznate načine nama nepoznate načine unaprijed pripremajući pobjedu dok oni znači njegov narod mi pokušavajući prijeći te da kažemo poslovične mostove prije nego što dođu, dođu do njih možda drhte od straha nad ishodom onoga što im je gospodin već odnio kao sigurnu pobjedu. Bog je dao prednost Gideonu, dajući mu do znanja da je neprijatelj oslabljen strahom, a s tako niskim moralom da nisu bili u stanju oduprijeti se, iako je napadačka vojska bila mala. Gideon je tako bio uvjeren da je bitka gospodinova, i da je pobjeda sigurna. Stoga, braćo i sestre, gospodin Bog sve mogući ne daje uvijek prednost svom narodu dajući im do znanja na koji se način on bori za njih. Međutim, mi možemo biti sigurni da on to čini. I vjera mu može čvrsto vjerovati kako god bilo. U tumačenju sna koji Gideon čuo, spominje se njegov mač. To, ste, to ste primijetili vjerojatno, Gideonov mač. Midijanci su također znači, bili svjesni činjenice da će ih Bog Izraelov izručiti u ruke Gideona. To je Gideonu dalo naslutiti barem dio strategije koju bi trebao koristiti protiv neprijatelja jer je on to bio uredio u određeno vrijeme. I na njegov signal, njegova mala vojska, trebala je povikati Mač Jahvin i Gideonov. To je bilo u skladu s onim što su Midijanci očekivali. I uvjereni u poraz, postali su panični i počeli se međusobno boriti. Te i sestre, ovdje imamo jednu važnu lekciju za nas. Gideon i njegova mala vojska nisu koristili doslovne mačeve u ovom napadu. Stoga se izraz mač Gideonov simbolički koristi za opisivanje načina na koji su Božja mudrost i moć djelovali kako bi porazili neprijatelje njegovog naroda. Jedino oružje koje su koristili u ovoj strategiji bili su rogovi ili trube, baklje ili lučevi i zemljani vrčevi prema 16. redku, suci 7.16. Kroz ovu neobičnu kombinaciju artikala moć gospodinova, njegov mač, djelovala je kako bi porazila Midijance. U osnovi velika bitka u kojoj smo ti i ja, dragi brate i sestro, uključeni kao duhovni Izraelci, je borba između tame i svjetla. Između zablude i istine. Isus kojeg je Gideon predočavao je svjetlo svijeta prema Ivanu 8.12. A svojim je sljedbenicima on naložio u Mateju 5.14 da kao njegovi predstavnici također budu svjetlo svijeta. Međutim, kako je on sam rekao isto u Ivanu 3, 19 20. tama mrzi svjetlo. A Sotona, knez tame, okuplja sve vojske grijeha u bojne redove protiv gospodinovog malog stada sljedbenika. Braćo i sestre, mi smo opskrbljeni sa oružjem svjetla, kako to Pavle naziva u Rimljanima 13. 12 da nas zaštiti od džavolskih lukavstava. Isto Pavle govori o tome u Efežanima 6, 11, 17. A jedan od dijelova te bojne opreme je mač duha, koji je Božja riječ. U slici koja nam je prikazana u izještaju o Gideonu, ovaj simbolički mač predstavljen je dvostrukom ilustracijom trube ili roga i baklje. U ilustraciji se podsjećamo da su sile tame i zla pobjeđene samo dok truba ispušta određeni zvuk i kada je baklja prikazana. To, braćo i sestre, sugerira da istina postaje moćna samo kada je trubimo, kada ju oglašavamo, i kada pustimo da zasija tako što smo primjer vjernika prema prvoj timoteju 4:12 istina samo zatvorena u nama neće pobijediti naše neprijatelje niti nas učiniti pobjednicima u dobroj borbi vjere treći predmet koji je Gideon omogućio za svoju malu družinu ratnika, bio je zemljani vrč. A on je odigrao svoju važnu ulogu samo time što je bio razbijen. Posuda je korištena za prikrivanje svjetla luči ili baklje. Sve dok Gideon nije dao znak za napad. Tri stotine vojnika... Podijeljeno je u tri grupe od po stotinu i raspoređeno na različitim pozicijama brda s pogledom na dolinu gdje su bili utaboreni medijanci. Gideon je zauzeo svoje mjesto sa jednom od skupina, a njegove upute bile su da svi ljudi rade isto što i on. A plan je bio da će on zatrubiti i ujedno razbiti zemljanu posudu kojom je bila pokrivena baklja ili luč. Ljudi s njim bi učinili isto, a kada bi druge dvije skupine čule trube i ugledale svjetla, također su trebali zatrubiti u trube i razotkriti svoje baklje. Konačno, svi su trebali povikati Mač, Jahvin i Gideonov prema sucima 7. poglavlje 16. do 18. redak. I vjerovali ili ne, strategija je bila veoma učinkovita. Ej, ima jedna zanimljiva misao koja me se domila e, kada sam razmatrao ovu temu i e, u pripremi za ovo izlaganje. Naime, samo su kapetani u drevnim vojskama, tako se barem priča, trubili i nosili baklje. Znači, još jednom ponovno misao. Znači, samo su kapetani u drevnim vojskama trubili i nosili baklje. Tako onda bi se Midijancima činilo da je Gideon zapovjedao ogromnom vojskom, dovoljno velikom da zahtjeva stotine kapetana. To, zajedno sa informacijom u snu da će ih Gideon i njegov bog poraziti, izazvalo je metež u neprijateljskim redovima, te su se počeli međusobno boriti i tako postali lak plijen maloj četi napadača. Čovjek se nikada stvarno ne umara prepričavati ovu intrigantnu priču o tome kako je Bog omogućio tako malom broju da porazi tolike braća i sestre. Međutim, Nama nije važan sam izvještaj, već lekcije koje nam kao duhovnim Izraelcima, sljedbenicima Isusa Krista, prenosi. Možda jedna od najvažnijih od njih je razbijanje zemljanih posuda, kako bi se omogućilo da neprijatelj vidi svjetlost baklji. To bi moglo braćo i sestre predstavljati samo žrtvovanje, Samožrtvovanje kako bi svjetlo moglo zasjati. Simbolični mač gospodinov djelotvoran je protiv naših neprijatelja, samo u mjeri u kojoj naše samo žrtvovanje uzrokuje da svjetlo istine zasija u mračnom svijetu. Također se mora oglasiti truba evanđelske poruke povik Gideona i njegovih tri stotine, mač Jahvin i Gideonov, bio je samo tumačenje značaja truba i baklji. U našem slučaju mač Božje riječi Biblije postaje učinkovit u našoj dobroj borbi vjere, dok je objavljujemo i činimo da ona zasija. Da bismo to učinili... Naše zemljane posude moraju biti razbijene i ispražnjene od nas samih, znači od sebe, korištene samo za našeg gospodina i učitelja Krista Isusa. Svi različiti dijelovi kršćanske bojne opreme, kako ih je ocrtao apostol Pavao u Efežanima poslanici šest poglavlje, reci 10 do 17 predstavljaju oružje našeg duhovnog ratovanja s jednog ili drugog stajališta. Većina njih je u obrambene svrhe, kako bi nas zaštitili od napada naših neprijatelja. Ali mač duha je za napad. To je mač, Božja riječ koju koristimo da se borimo protiv sila zla, kako unutar sebe, tako i izvan, misleći na izvanjska protivljenja koja nas nastoje pobijediti u našem hodanju sa Bogom, prema drugoj Korinčanima 7.5. Isus, kapetan našeg spasenja i njegovo malo stado sljedbenika, proročanski su predstavljeni kako govore o nebeskom ocu prema Izaiji 49, 2, Učinio je moja usta poput oštrog mača u sjeni ruke svoje sakrio me. Ovdje braće i sestri, imamo jamstvo božanske zaštite dok koristimo mač istine, pokazujući i riječi i primjerom poruku koju nam je naš Bog dao i sa kojom očekuje da ćemo pobijediti naše neprijatelje, duh svijeta naše palo tijelo i našeg velikog protivnika Sotonu. Apostol Pavao ovako govori o riječi Božjoj u Hebrejima 4.12. Možemo to zajedno također pročitati. Znači Hebrejima 4.12. Jer živa je riječ Božja, djelotvorna, i oštrija od svakog dvosjekla mača. Ona prodire do rastavljanja duše i duha, zglobova i moždine. Ona sudi i nakane i misli srca. Slično nam je dato isto u drugoj korinčanima 10. poglavlje, reci 4 i pet, dakle druga, druga korinčanima deset poglavlje, reci 4 i pet, gdje čitamo, Oružje naime kojim se borimo je veoma snažno da sruši utvrde, razaramo mudrolije i svu uznositost koja se uzdiže protiv spoznaje Boga. Zarobljujemo svako mišljenje tako da se Kristu pokorava. Tako se podsjećamo, braćo i sestre, da je jedan od neprijatelja novog stvorenja, naše palo tijelo i da se od nas očekuje da okrenemo mač duha prema sebi prema unutra simbolički rečeno kako bismo pokorili i zarobili one zemaljske sklonosti koje ratuju protiv nas kao duhovnih Izraelaca u tu svrhu mač je vrlo prikladan kada ga se pravilno koristi Znate, naše ja, naš ego, nastoji biti priznato i pronaći svoj put u gotovo svaku sferu života. Njegovo razmišljanje je veoma podmuklo. I samo primjenom načela pravednosti u svakoj situaciji moći ćemo držati svoje tijelo pod kontrolom braćo i sestre, upamtimo, kršćanski rat počinje sa samim sobom. Tko vlada svojim duhom stoji u svetom pismu, bolje je od onoga koji zauzima grad. Prema izrekama 16.32. Međutim, nemojmo pomisliti da kršćanski rat tu završava. Tijelo nas može pokušati uvjeriti da je to tako i na taj način nas natjerati da izbjegnemo dopuštanje svjetlu da zasja ovaj lažni pojam je jedna od tih uznosi to što smo ovdje čitali jel ili jedna od tih mudrolija ovoga, koja se kaže uzdiže protiv spoznaje boga jedno od razmišljanja kako kaže jedan drugi prijevod čija je svrha zaobići Božju volju, da bismo trebali položiti naše živote u službi gospodina istine i braće. Jedan od načina na koji neprijatelj, naše palo tijelo, može biti ubijen, je kao što je prikazano u Gideonovom tipu, razbijanje naših zemljanih posuda kako bi svjetlost zasijala. Kada to bude učinjeno, također ćemo si onda pomagati u borbi protiv drugih naših neprijatelja, duha svijeta i sotone. Time što smo angažirani u puštanju našeg svjetla da zasija, Naša pobjeda nad svijetom i protivnikom bit će u tome da ih spriječimo da odvrate našu pažnju ili da umanje našu hrabrost da se borimo u dobroj borbi vjere. U cjelokupnoj slici, međutim, svaki član crkve, počevši od Isusa, našeg kapetana, bio je uključen u bitku koja će u konačnici rezultirati uništenjem sadašnjeg zlog svijeta i sotone njegovog kneza te uspostavom na zemlji božanske vladavine pravednosti prema Galaćanima 1:4, Otkrivenje 21:3, 10:14 i druga Petrova 3:10 do 13. To je jedan od razloga zašto se naša bitka naziva dobrom borbom vjere, prema 1. Timoteju 6:12 i druga Timoteju 4.7. Sada ne možemo vidjeti ove strašne neprijatelje kako padaju pred nama. Na zlo nastavlja triumfirati. Međutim, braćo i sestre, po vjeri u Boži plan znamo da smo, kada smo se prijavili u vojsku gospodinovu, zauzeli svoj stav na strani, na kojoj će u konačnici istina i pravednost posvuda triumfirati. Mi kao pojedinci nećemo spoznati ogromnu moć koja se ispoljava protiv sotoninih bedema, sve dok kroz vjeru ne dobijemo vlastitu pobjedu i ne dobijemo obilan ulazak u vječno kraljevstvo našega gospodina i spasitelja Isusa Krista. Prema prvoj Ivanovoj 5.4, prvoj Korinčanima 15.57 i drugoj Petrovoj 1.11. Psalm 149. od 5. do 9. stiha prikazuje gospodinovu vojsku malog stada, posebno na ovom kraju evanđelskog doba, koja učinkovito koristi mač duha, o kojem se ovdje govori kao o maču dvosjeklom i da veličaju Boga ustima svojim. Bez obzira na e, sa kojeg stajališta promatramo božanske namjere, one svakako odražavaju hvalu našem Bogu. Apostol Petar govori u 1. Petrovoj 2.9 o obznanjivanju hvale onoga koji nas je pozvao iz tame u svoje čudesno svjetlo. Da bismo to učinili, trebamo razbiti naše zemljane posude, kako bi svjetlo koje je zasjelo u našim srcima mogli vidjeti drugi. Tako tonovi trube istine koji dakle, zvuče hvalu Bogu postaju mač Gospodinov. Isus je rekao svojim učenicima i nama u Ivanu 16. poglavlje 33. redak, što možemo također zajedno čitati. Znači Ivan 16. poglavlje 33. redak. On kaže, to sam vam kazao da u meni imate mir. U svijetu imate muku, ali ohrabrite se. Ja sam pobjedio svijet. o kraljevima, narodima i velikašima koji se spominju u psalmu 149. 7. i 8. stih, mogli bismo razmišljati kao o predstavnicima različitih grešnih elemenata svijeta pod vlašću Sotone i da smo mi pobjednici kada pobjedimo svijet kao što je to učinio Isus. Međutim, mislimo ipak da se više od toga podrazumijeva u ovom proročanskom psalmu, jer on se očito odnosi na kraj sadašnjeg doba i pripreme koje se vrše za Božje kraljevstvo pravednosti koje će zamijeniti sadašnji zli svijet. Znači crkva sada na kraju evanđelskog doba ima zadatak da čeka na gospodina Boga svemogućeg i da objavi da se sva kraljevstva ovoga svijeta ruše i da će sva sadašnja ljudska vladavina uskoro doći kraju. Međutim, kako smo zahvalni što imamo dodatnu prednost, objavljivanja Božijeg kraljevstva mira, radosti, zdravlja i života koje će zamijeniti ovaj stari grešni poredak i biti pod pravednom vladavinom Krista i njegove crkve. Prema Sefaniji, treće poglavlje, osmi i deveti redak, otkrivenje 20. poglavlje, šesti redak i 21. poglavlje od prvog do petog redka. Stoga, kao posvećeni Boži narod, naš udio u ovoj konačnoj borbi vijekova je jednostavno objavljivanje velikog Božijeg plana, evanđelja o kraljevstvu za oslobođenje svijeta od ropstva, grijehu i smrti, prema Mateju 24.14. Čineći ovo vjerno, mi trubimo u trubu istine, visoko držimo baklju poruke o kraljevstvu i kličemo, Mač Jahvin i Gideonov. Kako je blagoslovljen mir uma i srca, braćo i sestre, koji možemo uživati u spoznaji sigurne gospodinove pobjede. Bitka je njegova, ne naša. On je zacrtao svaki strateški potez koji trebamo napraviti. Dao nam je bojnu opremu za zaštitu od naših neprijatelja. I stavio nam je u ruke svoj dvosjekli mač svetog pisma. Ako to vjerno koristimo, sljedeći primjer kapetana našeg spasenja, naš će udio u pobjedi gospodinovoj biti siguran, prema Hebrejima 2.10. Međutim, kako bismo sudjelovali u ovoj pobjedi, moramo ostati u bici. Naš udio u borbi neće biti potpun sve dok naša zemljana posuda slomljena da bi svjetlost zasjela ne bude bila u potpunosti potrošena sve dok ne budemo vjerni do smrti da tada možemo primiti krunu života prema otkrivenju 20 amen